Stih iz Bhagavad Gita 2.59. Utjelovljena se duša može se uzdržavati od osjetilnog uživanja, premda je dalje osjeća privlačnost prema predmetima osjetila. Ali ako okusi uzvišeniju draž, odbacuje takve sklonosti i biva utemeljena u postojanoj svjesnosti. Još jedan put. Utjelovljena se duša može se uzdržavati od osjetilnog uživanja, premda i dalje osjeća privlačnost prema predmetima osjetila. Ali ako okusi uzvišeniju draž, odbacuje takve sklonosti i biva utemeljena u postojanoj svjesnosti. Krišna nas poučava da je priroda duše privučenost nečim prekrasnim, nečim divnim. Međutim, kada je svjesnost pročišćena, onda je duša utemeljena u svojoj izvornoj duhovnoj svjesnosti i automatski je privučena Krišnom, svevišnjom božanskom osobom koja je očaravatelj duše. I ta privlačnost je izvorna privlačnost. Ta privlačnost je fatalna privlačnost, najjača privlačnost. Krišna pruža duši neograničeno transcendentalno zadovoljstvo. Međutim, budući da je duša u ovom materijalnom svijetu u dodiru s trima odlikama materijalne prirode, vrlinom, strašću i neznanjem, duša doživljava privlačnost prema božanskim obiljima unutar materijalne energije. I to onda nastaje problem. Kada običan čovjek čuje ovo znanje, osjeća odbojnost. Zbog čega? Zato što su tu neke riječi, suzdržavanje od osjetilnog uživanja. Jednostavno, živo biće koje je jako, jako privučeno sebičnim materijalnim uživanjem unutar ovog materijalnog svijeta, ne želi čuti takvu filozofiju, osjeća veliku prijetnju. Međutim, poanta je u tome, ako je netko zaista iskren i odlučan, onda će doživjeti ljepotu transcendentalnog znanja i doživjeti će privlačnost prema Krišninom prebivalištu, prema Krišninim zabavama, prema Krišninom transcendentalnom svetom imenu, napokon prema samoj svevišnjoj božanskoj osobi Krišni. Krišna znači sve privlačan, to je izvorno ime Boga. Krišna znači sve privlačan, isto tako Hari znači onaj koji krade. Koji krade što? Krade naše srce. Tako da, ovo transcendentalno vedsko znanje nas poučava da pomračena svjesnost je zapravo bolesno stanje egzistencije. Duhovno znanje nam razotkriva da je potrebno liječenje. Dakle, duhovni život zapravo znači liječenje. Svatko tko je bolestan voli da se dijagnosticira o čemu se radi i još je sretniji ako postoji lijek za to. Tako da nam Krišna daje ultimativni lijek. Ultimativni lijek je Hare Krishna himna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, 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 Hare Hare. To je transcendentalna maha mantra, transcendentalna himna koja nas dovodi neposredno u dodir s duhovnim svijetom, neposredno u dodir s najdivnijim Krišnom i njegovom Hare, unutarnjom energijom zadovoljstva. Tako da, kada se govori o suzdržavanju, to može izgledati onako jako neprivlačno. Zato nam Krišna daje nešto jako, jako privlačno, tako da od samoga početka možemo doživjeti predivno društvo Krišne i draž duhovnog života. Tako da, Krišna opisuje u ovome stiku, ako osoba okusi uzvišeniju draž, odbaci niže sklonosti. Dakle, kada dobijemo nešto bolje, lako možemo ostaviti nešto što nam zapravo zadaje bol. U ovom materijalnom svijetu živa bića žele uživati božansko obilje Krišne na sebičan način, ali zapravo sami sebe ranjavamo, zadajemo si bol. Rođenje, bolest, starost, smrt, to su osnovne bijede materijalnog postojanja, a u istom paket aranžmanu su ratovi, zloba drugih živih bića, naša vlastita zloba, nepravda i razna druga razočaranja, trostruke bijede koje potječu dakle, od našeg vlastitog uma i tijela, od drugih živih bića i od viših živih bića. Tako da materijalna egzistencija je jako, jako bolna na svaki način. I vede nas poučavaju kako da dostignemo više stanje svjesnosti i kušamo uzvišeniju draž. Družeći se sa Krišnom, mi zapravo doživljavamo istinsku ljepotu života. Kao što Prabhupada kaže u ovom komentaru, onaj tko je tijekom svog napredovanja u svjesnosti Krišne doživio ljepotu svevišnjega gospodina Krišne, ne osjeća više privlačnost prema mrtvim materijalnim stvarima. Interesantno, Prabhupada zapravo raskrinkava privlačnost, takozvanu privlačnost prema mrtvim materijalnim stvarima. Naravno, neke materijalne stvari su žive, međutim, doimaju se živim zbog toga što je vječna duhovna duša prisutna u tim materijalnim stvarima, kao što su, na primjer, ova prolazna materijalna tijela. Prolazna materijalna tijela su uvijek mrtva, čak i kada se doimaju živima.
Zapravo, ono što je živo je vječna duhovna duša u tijelu, ali materijalno tijelo je uvijek mrtvo. I kada je na izgled živo i kada je mrtvo, ono je uvijek mrtvo. Kada duša napusti tijelo, ono će samo pasti mrtvo, ali zapravo materijalno tijelo je uvijek bilo mrtvo. Ljudska bića koja su u dubokom neznanju ne razumiju te vedske, univerzalne, vječne istine. Da je ovo materijalno tijelo uvijek mrtvo tijelo. Zato Prabhupada kaže, onaj tko je tijekom svog napredovanja u svjesnosti Krišne doživio ljepotu svevišnjega gospodina, Krišne, ne osjeća više privlačnost prema mrtvim materijalnim stvarima. Ograničenja su stoga namijenjena, kaže Prabhupada, manje inteligentnim početnicima u duhovnom životu. Drugim riječima, kada duhovna inteligencija zaista sazrijeva u onom čovjeku koji napreduje u duhovnom životu, takav čovjek jednostavno u dodiru s Krišnom kuša uzvišeniju draž. On je očaran Krišnom, prirodno ga ne zanimaju mrtve materijalne, kao što Prabhupada kaže, mrtve blijede materijalne stvari i materijalno uživanje. Zašto? Zato što duhovna osoba kuša izvorno, originalno uživanje. Nitko ne želi imati neke plagijate, ili kako se to kaže, surogate, i koja je još riječ, lažnjake, da, to je dobra riječ. Imati neki lažnjak, ponekad ljudi čak i naprave neki auto u nekoj lokalnoj radioni koji kao liči na Porsche ili nemam pojma kako se zovu. Dakle, neki takav auto, ali netko tko je i malo normalan, trezven, ne mora biti preveliki znalac, shvaća, hej, pa ovo je zapravo kopija, ovo je lažnjak, ovo nije original. Iako netko može biti ponosan, kako ja sad vozim Porsche, ali zapravo je lažnjak. Tako, u ovom materijalnom svijetu zapravo, koliko god nešto bilo privlačno, ipak je lažnjak, jer to je prolazna materijalna mrtva stvar. Igračka s kojom se zabavlja na neko vrijeme, uvjetovana duša, pomračena nižim odlikama materijalne prirode u ovom materijalnom svijetu. Dakle, nalazimo se u svijetu lažnih uživanja, koje nas podsjećaju na Krišnu, na božanska uživanja duhovnog svijeta, ali su jadna i ograničena i popraćena brojnim bjedama. Ok, ako netko želi biti u ovom svijetu, ok, to je isto naš izbor, naša slobodna volja. Međutim, inteligentna opcija je otići u duhovni svijet i uživati neograničeno, u vječnoj mladosti, u vječnoj ljepoti, bez ikakvih ograničenja i bez prolaznosti. Zaista nije loša opcija, sasvim dobra opcija. Kaže Prabhupada, sam da uključim, kaže, takva su ograničenja namijenjena manje inteligentnim početnicima. Dakle, poanta u tome, nešto sam već rekao o tome, kada osoba zaista napreduje u svjesnosti Krišne, onda ima društvo Krišne, ne misli o nekim ograničenjima, ne bavi se uopće time. Eto, to je to za ovaj put. Hare Krishna.